Župan Vidoje Vujić održao je tjednu konferenciju za novinare na koje se osvrnuo na aktualnosti i aktivnosti županije u proteklom razdoblju. U ove blagdanske dane, u dane oprosta, u dane sloge, bolje buduće suradnje, ovaj tjedan imamo nekoliko događanja. Nadam se noćas da ćemo se družiti sa sedmom silom, a to je znači s vama medijima. Danas je i naša humanitarno-ekološka akcija koju provodi javna ustanova Priroda. U 11 sati će na ljetnoj pozornici biti prodaja božićnih smrekica koje su sanitarnom sječom uklonjene sa mjesta tamo gdje nije dobro da budu, a dobro će poslužiti da se pomogne socijalno ugroženim obiteljima na području grada Opatije. Ovaj tjedan imamo i središnje blagdansko druženje sa našim partnerima, suradnicima, dužnosnicima u lokalnoj upravi i samoupravi, u našim ustanovama i trgovačkim društvima. No, sa posebnim zadovoljstvom ću primiti vatrogasce i posebno im se zahvaliti za njihov doprinos i nadljudske napore koje su učinili u ovoj godini, gaseći brojne požare koji su nas zadesili više nego u bilo kojoj prethodnoj godini. Sigurno će susreta i drugih biti više, no danas bi posebno nešto rekao o dvije stvari koje su pred nama i oba projekta koja smo osmislili. Jedan se radi o riznici, zapravo našem informacijskom sustavu za upravljanje financijama, koji nam omogućava da efikasnije koristimo javne resurse i da upravljamo sa imovinom, a i da uspostavimo financijsku disciplinu. Nešto o ciljevima reče zamjenik pročelnice našeg upravnog odjela za proračun i financije, gospodin Parat. Ja ću samo naglasiti da u županijskoj riznici, pored naših upravnih odjela sadašnjih, njih je ukupno 9, uključeno je 5 naših ustanova, a od 1. siječnja u riznicu će se uključiti i 69 osnovnih i srednjih škola i tijekom iduće godine u tu riznicu doći će svi, ali zapravo s time uvodimo kontrolu utroška troškova i izravno ćemo iz proračuna plaćati njihove određene materijalne troškove, uključujući i javnu nabavu. Drugi projekat je naš projekt kojeg nazivamo e-županija ili županija kako go želimo. Moram reći da smo sa Carnetom i sa Ericssonom potpisali posebna dva ugovora o takozvanom društveno odgovornom poslovanju, gdje ćemo od Ericssona s jedne strane dobiti njihovu značajnu tehničku i drugu pomoć, a od skupa sa Carnetom omogućiti da na cijelom području Primorsko-goranske županije učinimo internet dostupnim i besplatnim i za naše turiste i građane, a u prvoj fazi za sve naše javne objekte, zgrade i institucije. No, o tome će nešto više kolega Krpan. Krešimir Parat, zamjenik pročelnice Upravnog odjela za proračun, financije i nabavu, predstavio je projekt županijske riznice. Evo, dobar dan svima. Da se predstavim, znači ja sam Krešimir Parat, zamjenik pročelnice Upravnog odjela za proračun i financije. Reću vam danas par riječi o projektu županijske riznice. Znači, prije samog početka htio bih napomenuti da je projekt županijske riznice prepoznat u strateškim dokumentima županije kao preduvjet kvalitetnijeg razvoja upravljanja javnim financijama na županijskoj razini i da je od samog početka imao podršku našeg rukovodstva. Što je županijska riznica? Danas u praksi se koristi više definicija. Nekako mi smo se opredijelili za ono da je to u stvari informacijski sustav kojim se efikasnije koriste naši javni resursi i potiče veća financijska disciplina. Ono što je bitno za reći je da je u središtu svake riznice software, odnosno integrirani aplikacijski sustav
koji ima svoje funkcionalnosti. Tako je u slučaju naše županijske riznice. Treba isto tako reći da mi nismo ni prvi ni jedini koji su pokrenuli takve projekte. Prije to ona pravila država, ali i druge jedinice lokalne i područje samouprave. I svako ko je razvio ovaj projekt riznice, u stvari razvio ga u skladu sa svojim posebnostima i svojim mogućnostima. Isto tako je bio slučaj i kod nas. Znači, mi smo ga razvijali, znači cijeli projekt je išao dinamikom onako kako smo mi predviđali da bi on trebao ići. Prije same implementacije i realizacije bila je jedna faza pripreme kroz koju smo mi u stvari gledali sva moguća rješenja i modela riznice u Hrvatskoj i pokušali primijeniti to na naše specifičnosti. Isto tako, u toj pripremnoj fazi smo pokušavali stvoriti nekakve organizacijske preduvjete u smislu da su se detaljno propisale procedure rada i detaljno su se, znači, utvrdili nekakve pravila ponašanja, tako da bi bilo jasno koje su svačije odgovornosti, zadaci, ali i ovlaštenja u sustavu. Kao što je župan rekao, znači, mi smo u samu implementaciju krenuli u 2011. godini, kada je počelo implementacija u upravnom odjelu za proračun, financije i nabavu. Nakon toga, do kraja godine, smo proširili sustav na naša upravna tijela, tako da do kraja 2011. u sustavu rade sva upravna tijela Primorsko-goranske županije. U prvom tromjesečju ove godine uključeno je prvih 5 vanjskih korisnika, odnosno naših proračunskih korisnika. Znači, to su bila 3 muzeja, javna ustanova priroda i javna ustanova za prostorno uređenje Primorsko-goranske županije. U drugom polugodištu, znači, nabavljene su licence i za 67 naših osnovnih i srednjih škola i proveden je postupak edukacije za djelatnike u tim školama. Provedena su dva ciklusa edukacije, tako da su oni spremni za rad u riznici od 1.1.2013. godine. Znači, ukupno gledajući, od sljedeće godine u našoj riznici će raditi 9 upravnih odjela i 72 proračunska korisnika. Ono što smo mi htjeli učiniti s tom riznicom, odnosno ciljevi koji su htjeli ostvariti, bili su, znači, prije svega nekakva usuglašavanje sa zakonskim odredbama koje su nemoguće bez implementacije jednog takvog projekta. Druga stvar koja se htjela napraviti je da se integracijom procesa, integracijom dokumenata, htjela se povećati efikasnost korištenja naših resursa. Na taj način, integracijom proračunskih i računovodstvenih informacija, se uspjelo dovesti do toga da se podatak unose samo jedan puta u sustav, informatički sustav, i da bude onda na raspolaganju svim korisnicima ovisno o njihovim ovlaštenjima i pravima. To izbjegavanje višestrukog unosa M smanjuje mogućnost pogreške, M povećava učinkovitost rada, ažurnost i korištenje, znači, samih ljudskih resursa unutar županijske uprave i naših korisnika. Ono što je možda i najvažniji cilj bio je veća kontrola utroška proračunskih sredstava. Naime, u sustavu kad ne postoji riznica, kad ne postoji jedno takvo informatičko rješenje, sredstva se doznačavaju, mi smo to prije radili na račune naših korisnika. Vi u tom slučaju nemate krajnju kontrolu novčanog tijeka. Znači, mi moramo onda imati nekakve dodatne kontrole koje će pratiti kuda je novac stvarno otišao. U sustavu riznice toga više nema. Znači, mi direktno dostavljamo, doznačimo novce našim dobavljačima na temelju njihovih faktura i jednostavno više nema mogućnosti da naši korisnici koriste novce za druge namjene. Ne da se tamo samo time ubrzava cijeli proces poslovanja županije naših korisnika, nego se jednostavno i smanjuju troškovi transakcija između, znači, bankarskih usluga između nas i naših korisnika i onda prema dobavljačima. Mi do kraja godine planiramo, ne do kraja godine, nego u sljedećoj godini planiramo uključiti naše preostale korisnike, znači naše zdravstvene ustanove i naše domove za starije i nemoćne. Oni su ostavljeni za kraj jer oni imaju jednu specifičnost, a to je više izvora financiranja, pa je onda i njihovo uključenje malo problematičnije. Naš konačni cilj je uključivanje svih naših proračunskih korisnika u jedan cjelovi sustav u sklopu kojeg će oni obavljati sve svoje poslovne funkcije. Znači, cilj nam je izgrada jednog cjelovitog računovodstveno-financijskog sustava kroz koji će se dobivati potpune informacije o financijskom položaju naših proračunskih korisnika. Upravo zbog toga smo mi, praktički svakodnevno vršimo dorade i unapređenje funkcionalnosti naše riznice da bi se uključili svi procesi koji bi eventualno imali nekakve financijske posljedice. Evo, župan je spomenuo da smo u ovoj godini vršili pripreme u dijelu nabave, tako da se
proces nabave u stvari kompletno povezuje sa proračunskim planiranjem i izvršavanjem. To znači da će naši odjeli od 1.1.2013. godine sve procese nabave, znači ne samo javne, nego i bagatelne, ali i svake pojedinačne narudžbenice vršiti kroz sustav riznice, čime se znači, dobiva jedna veća financijska disciplina, ali se dobiva i ovoga, nekakva bolja informiranost naših pročelnika. Znači, dobijaju se informacije upravljačkog karaktera. To bi ja posebno istaknuo kao jedan doprinost ove riznice našem ukupnom poslovanju, jer inače računovodstveni sustavi su takvi da se primarno orijentiraju na financijsko računovodstvo. Znači, to je računovodstvo koje obično gleda unazad. Znači, ono procesuira podatke koje su dobiveni iz prošlog razdoblja i primarno je orijentirano znači, na zadovoljenje zakonskih odredbi oko financijskog izvješćivanja vanjskih korisnika, znači Ministarstva financija i Državnog ureda za reviziju. Ono što mi ovom riznicom želimo dobiti, a to su dodatni podaci za potrebe internog financijskog upravljanja i internog izvješćivanja, a sve u cilju poticanja upravljačke odgovornosti naših rukovoditelja na svim razinama u smislu upravljanja resursima, imovinom, troškovima i rezultatima. Na kraju bih samo rekao još jedan tehnički detalj, a to je da ova riznica u stvari jedna web aplikacija kojom naši korisnici pristupaju podacima pohranjenim na županijskim serverima. Znači, riječ je o jednom suvremenom programskom okruženju koje radi na internet platformi i koje je na tragu onoga što danas često se naziva cloud and computingom, gdje u stvari županija osigurava softver i osigurava znači, pohranu i sigurnost podataka naših korisnika. Znači, na njima je samo da rade. Evo, ja vam zahvaljujem i ako ima pitanje. Ako ima pitanje, samo jedno pitanje. Što to znači za račune ustanova? Da, u ovoj fazi, znači, zakon predviđa, inače, zakonska odredba da se ukida i da proračun funkcionira putem jednog računa i to država je već implementirala u svom dijelu. Mi u ovoj fazi implementacije riznice to još ne ostvarujemo i ne planiramo tako brzo napraviti u smislu godine dana, ali ovoga smatramo da kroz ovo direktno plaćanje faktura dobavljačima ostvarimo tu kontrolnu funkciju. Onaj dio kontrolnu funkciju rashodne strane. Kontrolnu funkciju prihodne strane ostvarujemo kroz projekt cash poola. Kao što znate, mi smo formirali ove godine dva cash poola gdje su uključeni naši proračunski korisnici i mi u stvari putem tog instrumenta ostvarujemo kontrolnu funkciju koju bi inače imali kroz sustav riznice. Znači, mi svakodnevno dobijamo stanja na računima naših korisnika i možemo utvrditi ako neko dolazi u kakve probleme. I dalje imaju, imat će do daljnjega dok se ne steknu preduvjeti za njihovo ukidanje. Ali to kažem, to je zakonska odredba i, ovoga, i to nam svima slijedi. Kolike uštede se očekuje na smanjenju otvorenja vremena i troška? Trošak se može vidjeti tek nakon provođenja, nakon učenja škole, jer su oni naši najveći korisnici, njih ima 67 i to će biti prije svega na bazi tih bankarskih usluga. S druge strane, pravi efekt županijske riznice bit će kada oni potpuno pređu na jedinstveni sustav. Znači, kada oni sve svoje poslovne funkcije budu određivali, jer, kažem, mi smo sad uveli ovu riznicu prije svega zbog županije i naše kontrolne funkcije. Kada oni kompletno pređu da sve svoje poslovne funkcije obavljaju u tom sustavu, onda će to biti potpuni efekt u smislu smanjenja vremena njihovog posla. Oni za sada i dalje moraju te neke svoje poslovne funkcije raditi u svojim dosadašnjim rješenjima, a prema županiji nastupaju kroz naš program riznice. Ali u svakom slučaju, kažem, to je ono što nam predstavlja, što smo mi sebi zacrtali kao dugoročni cilj. Županije je to već uvelo i da li svi ili nitko? Ne, uveli su ih nekoliko u različitim oblicima, u različitim nekakvim segmentima. Mi smo, kao što sam rekao, u pripremnoj fazi obišli stvarno od Osijeka, Dalmacije, Istre, Varaždina, Zagreba. Išli smo okolo i vidjeli smo u stvari najbolju praksu i pokušali primijeniti na naš slučaj. Kažem, svaka riznica se radi prema specifičnostima i posebnostima onog koga uvodi. Evo, mi smo se odabrali za ovaj put na ovu dinamiku i na ove procedure koje smo se ispostavili. Mislim, samo kad spominjate posebnosti, meni se ne čini da je ovdje ništa tako posebno u odnosu na druge županije. Što je posebno? Dobro, ja kad se govori o posebnostima, govorio sam o posebnostima, znači rekao sam da je država uvela prva, pa onda jedinice lokalne samouprave. Neki gradovi na našoj području su uveli, u kontaktu smo s njima. Lako je uvesti 5-6 korisnika. Znači, mi smo to napravili u jednom džiru, znači u prvom kvartalu. To nije problem. A problem...
ima škole, primjerice Šibenska županija, ima i Osječka županija. Ono što je problem kod svih je te zdravstvene ustanove koje imaju veliki izbor financiranja, gdje u principu taj iznos financiranja strane županije jako mali i gdje bi onda prelazak na taj jedan sustav njima značio velike opterećenje, jer oni pretežiti dio svog poslovanja ostvaruju preko HZZO-a, preko vlastnih prihoda i tako dalje. I onda bi insistiranje na prelazak na naš sustav u stvari njima bilo veliki problem i veliko opterećenje u kratkom vremenu. Evo, to je razlog zašto zdravstvene ustanove idu zadnje. Pročelnik Upravnog odjela za regionalni razvoj i infrastrukturu Ljudevit Krpan govorio je o projektu E-županija. Dobar dan. O projektu E-županija već smo nekoliko puta razgovarali. Predstavljen je bio i na sastanku sa načelnicima i gradonačelnicima u Malinskoj. Vidjeli ste da je odziv za razvoj ovakvog jednog sustava, ovakvog jednog projekta bio izuzetan. Ono što bismo danas htjeli reći je zapravo ponovo obrazložiti zbog čega E-županija. U ovom času vidjeli ste, evo HT je predstavio prije dva dana ili prije tjedan dana TerraStream, znači jedan novi sustav ekstra brzog pristupa internetu koji će naravno prije ili poslije biti dostupan u svim urbanim sredinama. Ono što mi želimo projektom E-županija učiniti je osim umrežiti sve naše ustanove, nešto poput projekta Riznice, a da bi se upravo osigurala kvalitetna distribucija svih podataka velikom brzinom, želimo osigurati i dostupnost internetu na cijelom području naše županije. To je nešto što su i strateške odrednice i Europske unije, pa tako i Republike Hrvatske. I iz tog razloga ono što je svježe po ovome projektu je zapravo da krećemo u suradnju i sa Ministarstvom uprave i Ministarstvom prometa na zajedničkom putu uspostave jedne kvalitetne, širokopojasne internet mreže na području naše županije. E sad, zbog čega sve to? I sami ste svjesni i često se spominje termin projektni pipeline. Projektni pipeline zapravo znači jedna popis svih potencijalnih razvojnih projekata koji se potencijalno mogu kandidirati i za koje želimo da se realiziraju. Jedan od tih projekata u našoj županiji je E-županija. Međutim, da bi se on realizirao, moramo osigurati određene pretpostavke. Ono što mi ovim projektom u ovom času želimo osigurati, dobiti katastar jasnih informacija o trenutnom stanju i optičke mreže, ali i o samostojećim antenskim stupovima, odnosno pokrivenosti naše županije sa signalom za web, i stvoriti pretpostavku, odnosno pripremiti se za mogućnost kandidiranja prema fondovima Europske unije, naravno za ona područja koja mi kao takva možemo kandidirati. Znate da nam je prije mjesec ili dva ovdje bio konzultant iz Poljske, iz grada Ščečina, znači iz naše pobratimske regije, koji nam je rekao da, to su svjetska iskustva, to je moguće, međutim, komercijalne aktivnosti vrlo teško da će Europa financirati. Naravno, one komercijalne aktivnosti operateri iznalaze i financiraju sami, a to su upravo sve urbane sredine. Ono što mi želimo, želimo dati novu razvojnu šansu našim otocima, Gorskom Kotaru. Želimo omogućiti da djeca u tim školama pa i u naseljima imaju kvalitetan pristup internetu, a na kraju krajeva i mi ako idemo u taj Gorski Kotar skijati i neka napravimo i tu mrežu skijališta gore, želimo imati naše smartfone poput ovog ovdje, vidim da i Tihana ima svoj, jel? I želim biti non stop online i želim primati te mailove i sve informacije kvalitetno i brzo. Drugim riječima, realizacijom projekta E-županija će se osigurati pretpostavka kandidiranja prema fondovima Europske unije. Neovisno od tome, mi ćemo i sami ulagati u dio potrebne infrastrukture, u ovom času najvećim dijelom u dio potrebne projektne dokumentacije, i očekujemo da bismo zbilja sa ulaskom u Europsku uniju ovaj projekt, kao i mnoge druge, kandidirali da se sufinancira bespovratnim sredstvima. A kažem, europska iskustva, pa i iskustva naših susjeda, evo Slovenaca, su tu isključivo pozitivna, pa se nadamo da ćemo mi u tome biti uspješni. Eto. Dobro, dobro. U ovom času upravo idemo... Hoćemo iPad. Može. Radili smo proračun koliko bi nam trebalo ulaganja da umrežimo naše ustanove i tu smo došli na razini nekakvih 10 miliona ili 11 miliona kuna. Ali to govorim samo o umreženju ustanova koje su vlasništvo Primorsko-goranske županije. Mi u ovom času zapravo još uvijek nemamo jasnu sliku što to nedostaje recimo u Gorskom Kotaru. Da li je zbilja do svake škole potrebno provući optički kabel ili je dovoljno staviti tri samostojeća antenska stupa. Znate da je vlada nekim svojim mjerama putem HAKOM-a donijela uredbu kojim se omogućuje, imaju točne koordinacije
koordinate za postavljanje samostojećih antenskih stupova na cijelom području Republike Hrvatske. Znači oni su po pravilniku o jednostavnim građevinama mogući za realizaciju vrlo dinamično, ne treba ishođenje dozvola. I kao takvo ostvaruje se pretpostavka. Međutim, za područja koja nisu komercijalno isplativa, jednostavno operateri ne nalaze potrebe da tamo grade. I ono što mi želimo napraviti samo komplementarni sustav, operater gradi u gradu Rijeci i Opatiji, međutim ako neće ići u Poljane, onda bismo mi osigurali dio tih sredstava da nam cijelo područje bude jednako pokriveno tim signalom. Naravno da ne mora biti jednaka brzina prijenosa podataka u gradu Rijeci, gdje je ukupna nekakva administrativna funkcija kao možda i u nekom ruralnom području. Ali sigurno je plus ako tog signala ima i ako zbilja nije više ona modemska veza, nego ako imamo jedan ozbiljni brzi pristup internetu. Na kraju, sva naša tehnička rješenja koja služe za unapređenje gospodarstva su upravo u tom smjeru. Pa i riznica ne može funkcionirati bez dobre i kvalitetne mreže. A ono evo što bi dodatno htio reći, vi znate da mi stvarno nastojimo osigurati kvalitetnu potporu svim investitorima na našem području i naravno da pratimo evo globalni report konkurentnosti na razini svijeta, gdje su sve države zapravo nominirane i jedan od bitnih faktora te konkurentnosti je naravno prvo priključak na telefonsku liniju, na fiksnu i mobilnu, a onda na kraju i priključak na širokopojasni internet, odnosno mogućnost pružanja kvalitetnih podataka, informacija ili kvalitetne usluge. Jasno, evo, upravo u tome se i radi. Znači, ja ne mogu sada reći, evo ljudi, to je i sad lupit vam neki broj, a onda za 3 dana doći reći, ja sam se malo šalio, to nije taj broj. To bi bilo od mene kao inženjera zbilja neozbiljno. Jel? Projekt se i radi iz tog razloga da bi se vidjelo u kojem dijelu i gdje trebamo ići. Jel? Do sada to nismo imali. Župan Vidoje Vujić na kraju tjedne konferencije odgovarao je na novinarska pitanja o padu centralizacije doma zdravlja, projektu Marišćina i stečaj veletržnice Riba. Iza skupštine je bio jedan naslov, pala centralizacija doma zdravlja. Dom zdravlja mi ne centraliziramo. On u ovom obliku posluje, mislim, tamo negdje od 1.1.2005. godine, jer je tada zakon naložio da se formira jedinstveni dom zdravlja. Istina, 2007. je omogućio da se na otocima mogu stvoriti i posebni domovi zdravlja, ali do danas ni jedna lokalna uprava ni samouprava nije iskazala interes da dom zdravlja preuzme kao takav. Naime, želim reći da je nalogom Ministarstva zdravlja od, ne sjećam se točno datuma, ali u 4. mjesecu ove godine zatraženo je od zdravstvenih ustanova, konkretno i od Doma zdravlja, da uskladi djelatnost s odredbama Zakona o zdravstvenoj zaštiti. Uz jasan nalog i napomenu da neće se dozvoliti da se zaključke ugovori sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje za naredno 3-godišnje razdoblje od 2013. do 2015. godine. Usklađivanje te djelatnosti podrazumijevalo je da upravno vijeće donese o tome odluku, da ishoduje suglasnost osnivača i Ministarstva zdravlja da izmijeni statut i konačno da se registrira izmijenjena trgovačka nova djelatnost. Upravno vijeće Doma zdravlja to nije napravilo na vrijeme i nakon upozorenja mog upravnog odjela i mene osobno da to učini. Pa je to učinilo jako kasno i nakon toga kad je sazvana županijska skupština. Ali kao odgovoran župan morao sam tražiti i proslijedio sam te odluke
koje su donijete sa zakašnjenjem 6 mjeseci, da Skupština o njima raspravi i donese odluku. Jer je to tako predviđeno našom procedurom. Zbog neodgovornog rada, već kad ste me povukli za jezik, i nepostupanja sukladno zakonu, stekli su se uvjeti za opoziv upravnog vijeća i ja ću danas donijeti odluku o smjeni upravnog vijeća. Naime, ova situacija koja je nastala ima za posljedicu da je osiguranje sredstava za rad doma zdravlja putem ugovaranja sa HZZ-om dovedeno u pitanje. I što je još značajnije, upravno vijeće financijski plan izvješća o radu ne sastavlja i ne dostavlja niti pravovremeno, niti u skladu sa napucima i obavezama koje mi imamo po zakonu. I ta situacija ima za posljedicu da su izostale neke planirane naše aktivnosti u poslovanju, jer smo želili da dom zdravlja saniramo, ali na način da znamo koje programe se financiraju, koje se racionalizacije mogu napraviti u domu zdravlja i s tim u vezi trebalo je donijeti novi pravilnik o sistematizaciji. Kako do toga nije učinjeno, ja drugih izlaza nemam, nego ću to tijekom dana obavijestiti upravu o njihovoj smjeni i imenovati novo upravno vijeće. Ko će biti na čelu novog upravnog vijeća? Raspisat ću natječaj. A to smatrate obstrukcijom ili čime? Ja to smatram neodgovornim radom, a ako ima prizvuka obstrukcije, onda moram reći da mi je izuzetno žao, jer je predsjednica upravnog doma, dojučerašnja zamjenica župana, sadašnja saborska zastupnica Nada Turidina Đurić, koja je dobro poznato ili bi morala znati kako treba upravljati sa ustanovom i što je sve osnivač u obavezi da učini. Iskreno mi je žao nekih članova upravnog vijeća koji su nedavno tamo imenovani, ali ja se ovdje ne usuđujem mijenjati jednu osobu, nego ću promijeniti cijelo upravno vijeće. Recite, ovaj vaš plan, mislim, ovo što je bilo na skupštini oko doma zdravlja, je li on predviđao otpuštanje ljudi i smanjivanje broja ljudi? Šta je ta sistematizacija donosila? Prevedite nam to malo. To pitajte predsjednika i onaj ko prima plaću za to, a to je stvar sanacije od 2009. godine koju je trebalo već provesti u 2010. i 2011. pa se nije provela. Ja nisam neodgovoran da je bacam pod tepih i da žmurim na probleme koji su se pojavili u sustavu zdravstva. Taj plan sanacije datira od 2009. godine. A šta je on sve trebao obuhvatiti? Trebao je obuhvatiti ukidanje ispostava, jednu zajedničku administraciju i smanjivanje broja ljudi, je li tako? I u tome dijelu da, samo nije to jedini dio. Tamo je puno imovine sa kojom se loše upravlja, neevidentirane i tako dalje. Između ostaloga i smanjivanje broja ljudi, jer su se tamo desile neke organizacijske promjene vezane za osnivanje Zavoda za hitnu medicinu. No, to su još otvoreni problemi koje se moraju rješavati, a da bi se problemi riješili, neko na njima treba raditi. A upravno vijeće i ravnatelj doma zdravlja su za to odgovorni. I kako je to odgovornost ravnatelja sada? Hoće li on snositi odgovornost ili samo upravno vijeće? Odlučit će upravno vijeće. Novo. Verovatno. U kojem roku se očekuju, stvari, koliko će vam to trajati dok natječaj se provede, dok se oni ustanu? Ja to moram pod hitno napraviti, a natječaj će trajati 8 dana, ne više. Znači, kako sve skupa je preduvjet za sklapanje ugovora sa HZZ-om? Zato, ja kao odgovorna osoba ne mogu dovesti sustav u pitanje. A kako to da se odlučujete za natječaj? Vi možete imenovati upravo? Da, pa bi me prozivali da imenujem političke ljude.
i da se nisam dogovorio sa komitetima i strankama. Država neće kasniti, to neće ugroziti projekat. Po planu i programu Hrvatskih cesta, oni su to u mogućnosti da izrade u roku od 9 mjeseci do godine dana, a mi do početka Marišine imamo 18 mjeseci. Stečaj Veletržnice Ribe je jedno od zakonitih rješenja da bi ljudi tamo mogli ostvariti svoja prava koja kroz oblike upravljanja tom veletržnicom nisu ostvarili, a to su prije svega njihove zaostale plaće. Ništa senzacionalno, ništa čudno. Kad se stečaj provede, ja se nadam da veletržnica će morati opstati u bilo kojem obliku, jer smo je radili prije svega za potrebe ribara i ispunjavanja određenih standarda evropskih koji važe za promet ribom, pa je ovo bilo jedno od rješenja gdje su se osnivači jednoglasno odlučili da je stečaj najbrži i najbolji izlaz u trenutnoj situaciji.